Ime Lijana Infozić-Novokmet, ja sam izvršna direktorica Bonga. Danas su sa mnom ovdje predsjednik vijeća i profesor na Fakultetu političkih znanosti Berto Šalaj, kao i Goran Čular, dugogodišnji Bongovac, također profesor s Fakulteta političkih znanosti. Bong već više od 20 desetljeća zagovara demokratizaciju političkog sustava i unutar toga i reformu izbornog i referendumskog zakonodavstva. Pitanje izbornih jedinica je jedno važno pitanje kojima se također bavimo dugi niz godina. Bong je pokrenuo novo izborno zakonodavstvo, jedan sveobuhvatni niz pravila, odnosno reformi unutar izbornih pravila, još 2012. Sve to skupa govori zapravo o jednoj neodgovornosti vladajućih političara čitavo desetljeće, u jednom desetljeću neodgovornosti, kada vidite kako nam je izborno zakonodavstvo. Ustavno načelo jednakosti građana, kao i pitanje zakonitosti, ustavnosti izbora, za nas je to zapravo temelj demokracije, temelj demokratskog političkog sustava. Ako u praksi, dakle, imamo situaciju da svaki glas ne vrijedi jednako, da svaki glas nema jednaku težinu, možemo reći da je demokracija ugrožena. U okviru toga i pitanje rješavanja izbornih jedinica, naime, demokracija pretpostavlja jedno od njenih najvažnijih obilježja, politička jednakost. I vi sigurno, čak i oni koji površno prate, znaju da postojeće stanje s izbornim jedinicama u Hrvatskoj nije dobro, da postojeće stanje proizvodi nejednaku težinu glasa pojedinih hrvatskih građana i da to samim time narušava to ustavno načelo jednakosti biračkog prava. Nije to ustanovio samo GONG 2010. godine, kao što vjerojatno znate, Ustavni sud je upozorio na tu činjenicu, iako Ustavni sud je nakon svakih parlamentarnih izbora nakon 2010. godine zapravo proglasio da su ti izbori održani u skladu s Ustavom i zakonima. I u tom svom upozorenju iz 2010. godine rekao da bi to možda bilo neustavno ako bi se pokazalo da su takve izborne jedinice direktno utjecale na rezultate izbora. Na neki način poticaj za daljnju raspravu mi danas ovdje javno pozivamo na otvaranje toga i kao prilog tome predstavljamo još jednom naš prijedlog reforme izbornih jedinica. Želimo da se ta rasprava otvori, želimo u njoj aktivno sudjelovati i kao što kažem, Goran će predstaviti naš prijedlog kao doprinos toj, nadajmo se, budućoj javnoj raspravi. Da vas i ja pozdravim na ovoj našoj preskonferenciji. Kolege su objasnile poticaj, povode, razloge za ovu konferenciju. Ja bih zapravo išao direktnije na Bongov prijedlog. Prije toga bih samo napomenuo dvije stvari. Izborni sustav ima puno elemenata. O mnogim elementima možemo raspravljati i rasprave se vode ne samo unutar politike, nego i unutar politologije koje se time posebno bavi, ali posebnost izbornih jedinica je u tome što je to element izbornog sustava koji može, a kako je GONG pokazao i u prošlih 20 godina u Hrvatskoj se to i događa, može narušavati temeljno demokratsko pravo, jednakost biračkog prava koja je na kraju krajeva stavljena kao načelo i u naš Ustav. Ako napravite stvari tako da glasovi nisu jednaki, to direktno utječe na ustavna prava i slobode naših građana, za razliku od preferencijskog glasanja, broja glasova, praga i svega ostaloga, oko čega se može uvijek razgovarati i gdje razna rješenja nemaju nikakvu direktnu poveznicu sa temeljnim političkim pravima i slobodama i jednakošću. Druga stvar koja je vezana i koje je važno naglasiti, sadašnji izborni zakon, pa čak mislim u istoj odredbi, govori da je Hrvatska podijeljena na 10 izbornih jedinica, da imaju svaka isti broj mandata, dijeli se po 14 mandata u svakoj izbornoj jedinici,
da broj birača ne smije odstupati više od plus minus 5%, misli se od prosječne izborne jedinice, i u isto vrijeme govori da bi te izborne jedinice što je više moguće trebale biti iscrtane regionalnim ili barem granicama jedinica lokalne samouprave. Dobili smo u međuvremenu i popis stanovništva, odnosno preliminarne rezultate popisa stanovništva iz 2021. godine, što nam je onda omogućilo da zapravo naš prijedlog napravimo u dvije varijante, dakle istih šest izbornih jedinica, koje sve idu granicama postojećih županija. Ja sad neću nabrajati, vi možete otprilike pa gotovo vidjeti koje su to županije uključene u koje izborne jedinice, sa gradom Zagrebom naravno kao jednom izbornom jedinicom. I dalo nam je mogućnost ovaj popis stanovništva da to napravimo i na temelju birača u jednoj verziji, ako bi birači bili osnova za izračun broja zastupnika koji se bira u svakoj izbornoj jedinici, i da isto to napravimo na temelju broja stanovnika.